Hrvatska udruga za zaštitu potrošača predlaže razvrstavanje i naplatu otpada u Zagrebu. Za stambene kuće po obitelji 45 kuna mjesečni fiksni trošak plus 200 litara otpada po 0,20 kuna mjesečno ubačenih u spremnike bez vrećica. Ukupno 85 kuna mjesečno. Na takav način spriječili bi zagađivanje okoliša s barem 1.000.000 vrećica mjesečno. Privatne kuće 45 kuna plus ubačene vrećice koje se kupuju s logotipom davatelja usluge. 20 litara 4 kuna i 40 litara 8 kuna. Ili 45 kuna plus zapremnina spremnika u litrama pomnožena s 0,20 kuna plus broj pražnjenja spremnika. Stvarno ispražnjenih spremnika, a evidenciju vodi davatelj usluge. Vaše prijedloge primamo na www.huzp.hr. Razvrstavajmo otpad.